Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme neki zakonoznanac ustaje i da Isusa iskuša upita: Učitelju, što mi je činiti da život vječni baštenim? A on mu reče: u zakonu što piše, kako čitaš? Odgovori mu onaj: ljubi Gospodina Boga svojega i svega srca svoga i svom dušom svojom i svom snagom svojom i svim umom svojim i svoga bližnjega kao sebe samoga. Reče mu na to Isus: pravo si odgovorio, to čini i živjet ćeš. Ali, hoteći se opravdat, reče on Isusu: a tko je moj bližnji? Isus prihvati i reče: čovjek neki silazio iz Jeruzalema u Jerihon, upao među razbojnike koji ga svukoše i izdaniše, pa odoše, ostaviši ga polumrtva. Slučajno onim putem silazio neki svećenik, vidje ga i zaobiđe, a tako i Levit, prolazeći onuda, vidje ga i zaobiđe. Neki Samarijanac putujući dođe do njega, vidje ga, sažali se pa mu pristupi i povije rane, zališi ih uljem i vinom. Zatim ga posadi na svoje živinče, odvede ga u gostinjac i pobrinuo se za nj. Sutradan izvadi 2 denara, dade i gostioničaru i reče: pobrini se za njega. Ako što više potrošiš, isplatit ću ti kad se budem vraćao. Što ti se čini? Koji od ove trojice bio bližnji onomu što je upao među razbojnike? On odgovori: onaj koji mu iskaza milosrđe. Na to mu reče Isus: idi pa i ti čini tako.